Ustava o referendumu, zašto suzdržana? Pa bila sam suzdržana zato što je takav tip odbora, dakle to je odbor za zakonodavstvo gdje govorite o formi, dakle više o formi nego o sadržaju, ali apsolutno pitanje koje sam imala je bilo vezano i očekivala sam da ove ustavne promjene mijenjaju jedan članak Ustava, a to je pravo na izbor žene. Dakle, vladajući nemaju tu ni u jednom času bilo kakvu ideju krenuti s tim i jednako tako onako sam dala pitala kolegu Bošnjakovića ili to ostavljate za neko drugo vrijeme, on se nasmio i rekao ostavljamo za neko drugo vrijeme, što se tiče HDZ-a tog vremena nema, ali to treba biti u javnom prostoru, o tome trebamo govoriti i bit će u srijedu rasprava o ustavnim promjenama, sutra utorak, već više ne znam ni koji je dan, dakle u utorak i onda ćemo otvoriti i to pitanje jednostavno treba otvoriti. Dobro, ali hoćete li podržati nacrt izmjena Ustava ili čak sama izmjena Ustava bez tog povrata? Neću podržati. Dakle, uvijek vam je glasanje na odboru, vam je sukladno kakav je odbor i što je tema odbora. Dakle, suzdržanost govori o samom prijedlogu, odnosno njegovom usklađenosti sa određenim inicijativama, a neću podržati ustavne promjene ovako posloženim. Ali razgovarate još uvijek o tome s kolegama iz drugih oporbenih klubova, znači ova progresivna oporba? To će još trajati razgovori. Dakle, nasmijali smo se i razgovori će još uvijek trajati i vidjet ćemo, dakle, ovo je drugi krug glasanja, još imamo jedan krug glasanja prije nego što dođe onaj famozni 101 glas. Prema tome to će još potrajati i neće to ići tako skoro, ali ono što je jasno od strane vladajućih kolega iz HDZ-a, oni ove ustavne promjene isključivo vezaju za referendum i nisu spremni otvoriti za bilo što drugo. Dobro, oni... kad kažemo razgovarati, mislite da se neko predomislio od oporbe pa da će ipak podržati? 101 glas nije, s jedne strane može biti jednostavno, s druge strane može biti teško skupiti. Ja mislim da u ovom času nemaju 101 glas. Okay. Kada kreću konsultacije oko obuke ukrajinskih vojnika, premijer je to najavio u petak? Pa čućemo, valjda danas je utakmica, premijer je u Kataru i očito su sva svjetla pozornice vezane uz Katar, onda ćemo se vratiti domaćim temama. Tema Ukrajine više nije tema Ukrajine, više nije pomoć. Dakle, Sabor je tu zaista jasno pokazao da imamo empatiju, da pomažemo, donijeli smo deklaraciju. Kad je bila donešena ta deklaracija, ona je jednako tako donešena suglasjem. Dakle, svi klubovi smo dobili mogućnost da unutra interveniramo, intervenirali smo s riječu, rečenicom i iza toga nije bio nikakav problem i svi smo govorili afirmativno. Ovo se pretvorilo zapravo u pokazivanje moći, ne samo sukoba između dva brda, pritom mislim na premijera Plenkovića i na predsjednika Milanovića, nego pokazivanje moći, odnosno premijer Plenković želi pokazati da on ima puno više ruku na raspolaganju u Saboru nego što to je i to jednostavno nije dobro. Nije dobro za politiku u Hrvatskoj, nije dobro za odnos prema Ukrajini i nije dobro za budućnost ove zemlje. Dobro, je li dobro da premijer kreće s konsultacijama i se spremljaju svakako, apsolutno. Dakle, svakako, apsolutno, konzultacije su uvijek dobre. Kad su tako osjetljiva pitanja, ne možete doći na stol sa dokumentom i reći uzmi ili ostavi, ili uzmi ili ostavi. Prema tome, čim je uzmi ili ostavi, to znači da nisi spreman niti na razgovor, niti na konzultacije ili bilo šta. Bilo kakav razgovor, bilo kakve konzultacije su dobro došle. Znači, vi ste spremni revidirati svoje mišljenje? Spremna sam da sjednemo i razgovaramo i vidimo što dalje. Nisam spremna da se saborski zastupnici pretvore u ono što ih cijelo vrijeme hoće pretvoriti. Ili u žetončiće premijera Plenkovića ili poslušnike predsjednika Milanovića. Mi to nismo, nećemo biti i nisam spremna u to. Ali jedan suvisli razgovor, da, jedno razumno rješenje, da pače. Znači da sada naposljedite naznake kada bi neko Ne, ne, teško je reći, dakle, ako je premijer to rekao u petak, mi smo danas u ponedjeljak, vi znate da su svjetla sva u Katru, a ne u Hrvatskoj prema tome, ali ja očekujem da narednih dana, dakle, ono što znamo, znamo da je glasanje 15. prosinca. Znamo da do 15. prosinca je 10 dana, prema tome, ako ima dobre volje i ako ima dobre volje da se napravi korak naprijed, onda se može sjesti i razgovarati. Ako nema dobre volje, mi ćemo zakupani na svojim pozicijama i nijedne konsultacije tu neće pomoći. A što bi za vas bio korak naprijed,
da budete vi jedna od tih potencijalnih stojenika? Pa trebamo vidjeti uopće u kojem smjeru idu te konzultacije. Osim toga, ja uopće ne vidim razlog ako taj prijedlog ne bude posložen onako formalno kako treba da predsjednik Milanović ga ne podrži. Prema tome, ne treba saborske zastupnike dovoditi u situaciju da ponovo između, da oni rješavaju problem između dva brda. Naš predsjednik je vrhovni zapovjednik. Ne možeš ga preskočiti na način da to odradiš na ovakav način kako hoće predsjednik vlade. Prema tome, svako nek odradi svoj dio posla. Ne svako odradio svoj dio posla. Mi se u ovoj situaciji uopće ne bih našli.